kao, samo da on vozi jedan kada. Dobro. Ajde. Kapetane. Treba pasarelu prema. Ne treba. Znači ja sam ovdje tu, stojim i stivate kada. Jedna malena, obična, splitska podmornica. Ime je Marijeta. I jedna pjesma. O Marijeta, slatka mala Marijeta, s tobom ću plovit ja, kad hoćeš ti. Podne, vrelo podne, sad nas ljulja. Marijeta čeka na te za splitski randevu. Malo ovako kreacije, ne znam šta je ispalo, nije loše, jel? Nije loše. Ajmo kreaciju, znači najavljamo jednu vožnju splitskom podmornicom koja će jako plitko zaroniti, duboko ostaviti trag. Znači, plitko zaroniti, a duboko ostaviti trag u cjelokupnoj svjetskoj povijesti. Malo neobično. Živi bili, ali uskoro ćemo to vidjeti. Mir, blagoslov Boga Otca, ovoga pjesme, ovoga brodića i cijeloga svijeta. To je to.